Često svoja osjetila uzimamo zdravo za gotovo. Sposobnost da vidimo svijet oko sebe, čujemo zvukove života i bez napora komuniciramo s drugima. Ta osjetila oblikuju naše iskustvo svijeta i omogućuju nam da s njime s lakoćom upravljamo. Međutim, nekim ljudima nedostaju te osnovne informacije. Marija je starija gluhoslijepa osoba koja ima tunelski vid i potpuno je gluha. Kreće se uz pomoć crveno-bijelog štapa. No srećom u svakodnevnoj komunikaciji pomaže joj prevoditelj za gluhoslijepe osobe. Kod posjete doktoru, prevoditelj dolazi po nju i zajedno idu kod njezina doktora na pregled u ambulantu. Iako prevoditelji pružaju podršku u komunikaciji, pri pregledima se često događa da se zdravstveno osoblje ne obraća direktno gluhoslijepom pacijentu, već komunicira isključivo s prevoditeljem. Prevoditelj tada objašnjava da ne smije samostalno odgovarati na pitanja o korisnici, te moli doktora da se direktno obraća pacijentici. Nalazi nisu prilagođeni osobama s oštećenjem vida, što zbog formata u digitalnom obliku koji je često u PDF-u, a ne u Wordu, ili su otisnuti presitnim slovima na papiru, stoga ih osobe poput Marije nisu u mogućnosti pročitati. Zdravstveni radnici često ne mogu odvojiti dovoljno vremena da prevoditelj prenese sve informacije, pa Marija prima ostatak informacija tek kada izađu iz ordinacije. Gluhoslijepoj osobi treba i do 5 puta više vremena da usvoji informacije, pa se komunikacija u ovakvim situacijama može poboljšati individualnim pristupom. Kako bi osobe s gluhosljepoćom poput Marije mogle pročitati dokument, on treba biti prilagođen sukladno ostacima vida osobe. Prevoditelji su ključni saveznici u pružanju zdravstvene skrbi gluhoslijepim osobama. Oni su spona koja pomaže zdravstvenim djelatnicima da pruže odgovarajuću zdravstvenu skrb gluhoslijepim osobama. Gluhoslijepe osobe imaju pravo na pristupačnu zdravstvenu skrb i dostojanstveno starenje.